Antonija Baus, izvolite. Nek se pripremi. Marijana Bakvas. Pozdrav svima. Imam jedno pitanje i jednu inicijativu za gradonačelnika i pročelnike. Prvo pitanje, centar Mocire. Molio bi pisani odgovor. Gradnja je započeta još davne 2005. godine i do sad su nam vladajući bezbroj puta obećavali završetak tog centra, pa u skladu sa svojom reputacijom pregazili obećanje. Najnovije obećanje je završetak centra do kraja kalendarske godine 2019. Dogodine u ovo vrijeme ćemo ih kritizirati zašto su i taj rok pregazili, ali ono što me zanima u ovom pitanju je ukupan iznos kojeg su porezni obveznici Republike Hrvatske platili za projektiranje centra, znači za početni projekt, izmjene projektne dokumentacije, izradu projekta za legalizaciju centra i onda izradu novog glavnog projekta, gradnju centra, njegovo čuvanje od akcije mladih da ih ne bi očistili okoliš, te koliki je preostali iznos koji će porezni obveznici Republike Hrvatske platiti za sanaciju centra, dovršetak gradnje centra i posebno koliki iznos je planiran za opremanje centra Mocire i tko snosi taj trošak. Što se inicijative tiče, inicijativa je za besplatnu školsku opremu. Grad Zadar svake godine sufinancira kupovinu udžbenika za osnovne škole sa milijunskim iznosima, se ne varam, a budući da je Vlada donijela odluku po kojoj će svi učenici osnovnih škola od sljedeće školske godine dobiti besplatne udžbenike, predlažem da grad Zadar iznos koji je inače trošio na nabavu udžbenika prenamijeni za nabavu besplatne školske opreme, poput olovki, bojica, trokuta, šestara, radnih i običnih bilježnica i slično, koja bi školarce dočekala prvi dan škole na školskim klupama i na taj način nas bar malo približili standardu zapadne Europe, a djeci i roditeljima smanjili stres, najviše financijski, početka školske godine. Također predlažem sufinanciranje od istog tog iznosa udžbenika i ostale školske opreme za srednjoškolce koji upišu deficitarna zanimanja. Hvala.